Poštovani gledatelji, dobra večer. Gledate još jedan Pressing N1 televizije. Ja sam Petar Štefanić. Sutra oko podne imamo dva glasanja, a kao i obično vrlo su izvjesna. Ratifikacija Istanbulske konvencije će proći, a zahtjev za nepovjerenjem potpredsjednice vlade i ministrici gospodarstva Martini Dalić neće. No kod nas je od neizvjesnosti glasanja uvijek zanimljivije ono što se događa u pozadini. Koliko je ljudi unutar jedne stranke protiv vrha, prebrojavaju se nelojalni, slute se raskoli. A s druge strane, premijer Plenković i dalje brodi. Danas je vrlo samouvjereno odgovarao na pitanja, pa ćemo vidjeti kako će to izgledati sutra na petak 13. U 18 sati je u Splitu započeo i već završio skup protiv ratifikacije Istanbulske konvencije. Još su svježi odjeci za prokomentirati i mi ćemo večeras to sve učiniti s političkim tajnikom Mosta, danas vrlo aktivnim, Nikolom Grmojom. Gospodine Grmoja, dobro večer, dobrodošli još jednom u Pressing. Evo za početak, u ovoj najavi sam spomenuo za ovu samouvjerenost Andreja Plenkovića, vjerojatno vas je to možda već i zaintrigiralo za neki komentar. Dajte mi samo to pa ćemo redom, prvo o Istanbulskoj, ali onda ćemo u drugom dijelu ovoga emisije oko današnjeg sabora. Pa dobro, Andrej Plenković je danas imao kao i do sad jedan samouvjeren nastup, ali mene nije impresionirao. Ne, jer niti jedan argument koji smo mi kao oporba iznijeli protiv Martine Dalić i onoga što se događalo u Agrokoru, on nije demantirao, osim što je imao par dobrih pošalica, posebno s kolegom Marasom, oko fotografija koje je kolega Maras pokazao, ali nije uspio, ja mislim, uvjeriti većinu hrvatske javnosti da Martina Dalić nije odgovorna za ono što se događalo u Agrokoru i oko Agrokora. Ajmo onda ovako, kako sam rekao, redom po onom najaktualnijem. Prosvjed protiv ratifikacije Istanbulskoj u Splitu. Za početak, Miro Bulj je tamo bio. Pa Miro Bulj je na svakom prosvjedu. Znači, to je čovjek... Na svakom, baš na svakom. Na svakom. Evo, sjetite se kad je bilo oko ovog Čaka Cezarea u Splitu, također je bio. Znači, on je i takav je slogan imao, iz naroda za narod. On je pučki tribun i čovjek koji je uvijek na bilo kojem prosvjedu. Ja bih rekao da nije ovo bio samo prosvjed protiv ratifikacije Istanbulske konvencije, ovo je bio prosvjed protiv vlade. Svi znamo da je Split specifičan grad, zato se je o velikom broju ljudi okupilo tamo. Ja sam uvjeren da nisu svi došli zato što znaju sad što je Istanbulska konvencija, zašto su protiv toga, nego su došli da pošalju određenu poruku Andreju Plenkoviću i vladi, a ankete pokazuju da većina građana ove zemlje smatra da država ide u pogrešnom smjeru. A je li Miro Bulj protiv ratifikacije? Je, Miro Bulj je protiv ratifikacije. A jeste vi protiv ratifikacije? Je, ja sam to u više navrata rekao. Ali još jedna zanimljivost koja se ovdje spominje, da je organizaciji besplatnog prijevoza na prosvjed iz Metkovića u Split sudjeluje udruga Narenta, je li tako? Među čim ste vi osnivačima? Ja sam bio, ja mislim, 2011. među osnivačima te udruge koja se bavila različitim temama. Od kad sam ušao u politiku, maknuo sam se iz civilnog društva i što se tiče udruga organiziraju ljudi koji sada vode udrugu, tako da u tom smislu nemam ništa s tim, ali nemam nikakvog problema s ovim prosvjedom. Ja sam demokrat, ja poštujem bilo koji stav i nemam ništa protiv niti ovoga što se događa i ovih lampiona koji se puštaju na protuprosvjedu, niti ovih ljudi koji prosvjeduju protiv Istanbulske konvencije. Važno da se prosvjeduje, gospodine Grmoja. Pa ne, pa svatko u demokratskom i pluralnom društvu može iskazati svoj stav. Ja nemam s tim nikakvih problema, a rekao sam koji je moj stav oko ratifikacije Istanbulske konvencije. Bilo je zanimljivo jučer u raspravi u Hrvatskom saboru kad je kolega Mrsić nešto počeo prozivati oko toga. Onda sam se digao i rekao sam, pročitao sam mu jedan citat. A taj citat glasi da je Istanbulska konvencija jedan konfuzan dokument i da mi pitanje zaštite žena od nasilja možemo sami riješiti kroz svoje zakonodavstvo. I onda sam ga pitao, govorite o nekakvoj konzervativnoj revoluciji, šta mislite čiji je ovo citat? I on je onako malo stao. Onda sam mu ja rekao da je to citat premijera vlade u kojoj je on bio ministar, znači Zorana Milanovića, koji je to izjavio prije 2 mjeseca. I onda sam mu još poručio da jedina žena koju je on zaštitio, njegova vlastita žena kojoj je oprošteno 2,5 miliona kuna duga, znači tvrtci, to je bila jedna afera, da bi puno više za bilo koju ženu upravo učinio ovaj Miro Bulj kojeg spominjete, koji je dolje na prosvjedu u Splitu, koji se bori za radnike Dalmatinke, odnosno za radnice Dalmatinke, za radnice Dalmacija vina i čovjek koji bi sigurno svakoj ženi uskočio u susret u bilo kojoj prigodi i u bilo kojem problemu. Dobro, dajte mi recite, gospodine Grmoja, Most je zapravo podijeljen također također oko toga. Pa mostli ljudi... Novinari pričaju o podijeljenosti HDZ-a, prebrojavaju. Ali nije dovoljno se naglašavala ta priča oko podijeljenosti Mosta. Dakle, Ines Trenja-Linić će biti za, ona valjda zato što je žena. Pa onda gospodin Vučetić jučer oduševio mnoge sa jednim govorom gdje je bio pro. E sad, Most je cijelo vrijeme naglašavao da nema tu jasnu definiciju oko svjetonazorskih pitanja, ali ovdje je sad stvarno ili. Ja ne znam koja je pozicija koju stranka podržava. Ma jasno. Zašto se to toliko ne potencira kao u HDZ-u? Zato što nitko nije rekao da ulaskom u Most se gubi vlastiti suverenitet, kao što je rekao Branko Bačić. Znači, mi možemo i ostavili smo mogućnost da po ovim pitanjima, očito je ovo pitanje koje je podijelilo javnost, da zastupnici mogu glasati slobodno. Što da o vama ovisi, gospodine Grmoja? Da ovisi o Mostu, takav jedan dokument, da ste vi sad trenutačno faktor vlasti ili nečega? Šta bi onda... Ja ne znam što možemo očekivati, znači, ili ne možemo tako postavljati stvari. Znači, stranka s kojom bi mi bili u koaliciji bi trebala onda gurati taj dokument, vidjeti koliko ona ima ruku. HDZ sada nema dovoljno ruku za takav dokument, ali ja sam rekao što se mene tiče i na stavu sam, evo, bivšeg premijera Milanovića, kojeg ne možemo nazvati nekakvim konzervativnim ideologom, da mi to pitanje možemo sami riješiti. Ali dobro, tu bi malo izistirao. Dakle, gospodin Vučetić je održao jedan govor gdje je rekao da je to gotovo civilizacijsko raskrižje. Pokupio je dosta i od ljevičara pohvala. Održao je jedan govor u kojem se čak pobunio neke kvalifikacije o etnobiznismenu koji idu prema gospodinu Pupovcu. Nazvao je HDZ-ovce da su oni etnobiznismeni. Vi, recimo, ste skloni isto dodijeliti ocjenu etnobiznismenu gospodinu Pupovcu. Pa ljudi bi se vjerojatno mogli pitati šta se vi u tom Mostu, gospodine Grmoja, zalažete? Pa ovako, što se tiče gospodina Pupovca, ne znam koji je stav gospodina Vučetića o gospodinu Pupovcu, to bi trebalo pitati njega. Ali što se tiče ovoga, ja nemam nikakvih problema sa bilo kojim stavom koji se tiče ove teme. Nemam problema s tim što je kolega Vučetić govorio. A što vam smeta u konvenciji? Pa rekao sam koji je problem. Jeste vi na poziciji isto kao i Milijan Brkić i gospodin Davor Ivoštir? Nisam ja na poziciji. Sigurno na poziciji koji je Milijan Brkić, jer gospodinu Brkiću ovo pitanje služi da se izbori za neka položaj unutar stranke, da riješi nekakve svoje interese. Ja sam uvjeren da njemu to pitanje uopće nije bitno. To što on pozdravlja, shvaljen Isus, to je druga stvar. To ne možete znati, gospodine Grmoja. Je li mu bitno nešto ili nije? Mogu znati jer znam da je upravo Milijan Brkić bio jedan od tvoraca ove koalicije s HNS-om, da je jako dobar s Ivanom Vrdoljakom, da su to pretežno ovi energetski interesi vezani uz PPD i ostalo, i to nema nikakve veze sa svjetonazorom. A ja sam svoj stav rekao. Znači, mi pitanje zaštite žena od nasilja možemo riješiti kroz svoje zakonodavstvo i ja bi se s kolegom Vučetićem složio, znači, u njegovom govoru, kad bi Istanbulska konvencija bila jedini način, jedini instrument na koji mi možemo zaštititi žene od nasilja. Dobro, ali nešto vam očito tamo smeta. Jel vama smeta, gospodine Grmoja, rodna ideologija? Ovako, pitanje rodne ideologije, mi imamo pitanje roda već, znači, u određenim zakonima i tako dalje. Ono što je možda problematično je da sada samo tumačenje tog međunarodnog dokumenta bi bilo na jednom tijelu, greviju, koje onda tumači i same odredbe i same pojmove Istanbulske konvencije na način na koji smatra da je to potrebno, što je gubitak definitivno dijela suvereniteta. Vidite iz neke suverenističke pozicije kada to kritizirate, a ne iz ideološke, recimo. I sa suverenističke pozicije, ali i određeni strahovi možda koji postoje nisu neopravdani, jer Vijeće Evrope ima mandat da mijenja samu konvenciju, a Hrvatska unutar Vijeća Evrope ima samo jedan glas. A kada mi sami uređujemo svoje zakone, onda ih mi uređujemo na način na koji mi smatramo da ih treba uređivati. Dobro, ajde, dosta o toj rodnoj ideologiji, dosta o Istanbulskoj. Je li imate osjećaj, gospodine Grmoja, da se danas u Saboru razgovaralo o nečemu davno, jednom prolivenom mlijeku, o nekim događajima koji su tako iza nas? Pa u Hrvatskoj se vrlo lako zaboravi. O Martini Dalić govorim. Ma da, znam. U Hrvatskoj se vrlo lako zaboravi ono što se događalo. Upravo su nam na takav način Andrej Plenković i ljudi iz vlade želili prezentirati ovu situaciju. Mi nemamo veze sa HDZ-om 90-ih, mi nemamo veze s Agrokorom, mi nemamo veze s Ivicom Todorićem. Ja sam onda napravio jedan govor u kojem sam naveo cjelokupnu kronologiju nastanka koncerna Agrokor, to kako su hrvatske političke elite pogodovali Ivici Todoriću, o tome kako, možda vam to neće biti drago čuti, kako su određeni medijski djelatnici, novinari pisali o Ivici Todoriću, o tome kako Ivica Todorić ljubio bika u rogove, kako je brao prekrasne jabuke. Sve mi je jasno i znamo o kojim se tekstovima radi i zapravo nemam nikakav osjećaj da mi bude drago ili ne drago, da pače. Ja sam i na javnoj televiziji radio priloge koji arhiva pokazuje. Dakle, čudili su se mnogi kako su prilozi izlazili u tim emisijama. Meni je to drago. Ja sam danas rekao da su rijetki imali hrabrost u to vrijeme govoriti o tome. Ne bih volio pričati o sebi u tom trenutku, ali pitaću vas i u novinama, volite pričati o novinarima, ali idemo kad smo već kod novinara, vidjeti kako je malo to danas izgledalo u Saboru. Kolega Hrvoje Krešić je napravio jedan prilog kako je izgledalo o cijeloj saborskoj raspravi o Martini Dalić, pa se vraćamo u studio sa Nikolom Grmojom prokomentirati. Intenzivan tjedan u Saboru, čin treći. Rasprava o izglasavanju nepovjerenja Martini Dalić. Oporba je krenula dovodeći u pitanje objašnjenje vlade, prema kojem krizu u Agrokoru nisu mogli predvidjeti. Doktorica ekonomije, iskusna političarka i državna dužnosnica, bivša zaposlenica Međunarodnog monetarnog fonda, zamjenica pregovarača kod ulaska u Europsku uniju, iskusna bankarica i predsjednica uprave jedne od hrvatskih banaka, ništa nije znala do siječnja 2017. godine. Doveli su u pitanje i veze s Ramljakom i astronomske iznose plaćanja njegovoj tvrtci Texo Management, zbog kojih je u konačnici sam morao otići. Nakon godinu dana ništa se, kažu, nije dogodilo osim punog kruga. Premijer Plenković je prije više od godinu dana pozvao sve klubove zastupnika kod sebe na sastanak 5 do 12, kao imam neki nacrt. I počinje mantra o geostrateškoj opasnosti od Rusa. Slušajte me, od Rusa. Oni njegovi savjetnici. Što se dogodilo nakon godinu dana? Hej, evo Rusa u Agrokoru. Braneći svoju potpredsjednicu, Andrej Plenković se prvenstveno obraćao Mostu, podsjetivši ih na vrijeme donošenja zakona. Bili ste za, bili ste uključeni i suodgovorni ste za zakonski okvir. I tu nema nikakvih dilema. Možete danas pričati što god hoćete. Znali ste sve, znali ste i ko će biti izvanredni povjerenik, da pače. Podržali ste ga. A Plenković je svoju potpredsjednicu toliko srčano podržavao da joj je jedva ostavio koju minutu da sama nešto kaže u svoju obranu. Jedna minuta i nekoliko sekundi. Pa je uspjela samo pokazati što je dobila od sindikata. Kao znak pažnje i znak pozornosti radnika Belja za očuvanje radnih mjesta u sustavu Agrokor. No u oporbi nisu bili impresionirani. Kažu da uspjeh kojim se hvale u vladi nije stvar realnosti, nego dobrog PR-a i snishodljivosti dijela medija u Hrvatskoj. Pisalo se o Ivici Todoriću kako ljubi bika u rogove, kako bere prekrasne jabuke. Sad samo neki drugi ljube bika u rogove i beru prekrasne jabuke. Ratovalo se i fotografijama. Znači prva slika 10.4. Sa desne strane stoji predsjednik vlade HDZ Andrej Plenković, slika je dobra. A sa lijeve strane stoji zaposlenik Texo Management. Ja moram priznati da ste vi prvi muškarac kojim je toliko mojih slika pokazivao. To vam se još nikad nije dogodilo u životu i još kažete da je dobra slika. Vladajući su, i to čak ne oni iz HDZ-a, u Martinu Dalić bili istinski zaljubljeni. Vaš osmijeh, gospođo Dalić, bez obzira što će moja supruga misliti, mi je simpatičan. Hvala lijepo. Oporba je pokušala kritizirati i drugim argumentima. Premijer Plenković uz Martinu Dalić pompozno najavljuje vraćanje INE u hrvatske ruke. Ko je član uprave INE? Suprug koji prijavljuje nju kao upućenu osobu. No u konačnici su otkrili probleme u svojim redovima. Silvano Hrelja je još jučer najavio kako neće glasovati za opoziv. Ko sutra ne glasa za opoziv ministrice Dalić, taj nije dio oporbe, odnosno opozicije, i to je jedina poruka koju ja mogu reći. Ne možeš biti po potrebi član opozicije, odnosno oporbe, a po potrebi trgovati sa vladajućima ispod stola. A bez obzira na raspravu, Martina Dalić je i dalje ministrica. Što će, čini se, i ostati. Hrvoje Krešić, N1 Zagreb. Evo vidjeli smo prilog kolege Krešića i odmah ovo pitanje koje je on na kraju, ostaće Martina Dalić sutra ministrica. Gospodine Grmoja, li tko vjeruje od svih vas tamo da sutra može se nešto dogoditi? Mi smo zapravo u opoziciji. Ne možemo imati dovoljno ruku za bilo što što pokrenemo. Zašto radite onda ovo? Pa zašto raspravljamo o bilo kojem zakonu u Hrvatskom saboru? Ali već peti put pokušavate, gospodine Grmoja, nešto napraviti i vi i SDP sa nekakvim pokušajima koji su unapred osuđeni na propast i onda uvijek sve ovako završava. Ne, gospodine Štefaniću, evo, vrlo ću jednostavno to objasniti. Znači, Poslovnik Hrvatskog sabora ne dopušta opoziciji da bilo što stavi na dnevni red osim samog opoziva. Jedino kad uputite opoziv, vlada se mora očitovati u određenom roku i u roku od mjesec dana to se pitanje treba raspraviti. Ako date interpelaciju o bilo kojem pitanju, ta interpelacija nikad ne mora doći na dnevni red. Znači, to je jedini instrument da mi određenu temu otvorimo u Hrvatskom saboru. Mi smo s ovim otvorili temu odgovornosti Martine Dalić, njene kompromitiranosti ovog procesa izvanredne uprave u Agrokoru, ali isto tako, evo ja bi se složio s kolegom Marasom, ova sutra inicijativa će imati još jedan pozitivan učinak, pokazat će koja je stvarna opozicija. Znači, jer mi imamo situaciju da se neki junače... Hrelja je opozicija. Pa ne može biti opozicija. On je već jednom glasao za proračun kad je trebalo i sada, evo vidimo, najavljuje da se neće pojaviti. Našao je nekakav razlog, ne znam, nisam vidio, Uljanik ili nešto je našao za razlog. Čim je Zekanović izletio iz koalicije, odmah je Andrej Plenković našao nekoga ko će popuniti tu kvotu i to je ono što je loše, što pokazuje da većina ljudi u Hrvatskom saboru gleda isključivo svoju vlastitu poziciju. Ja sam iz tog razloga jako ponosan na Most jer smo mi jedina politička opcija koja je potpisala, dala potpise za raspisivanje novih izbora 2 puta. Sjetite se prvi puta, znači u onoj vladi kada je premijer bio Tihomir Orešković, kada je HDZ rušio vlastitog premijera i tada su nam nudili preslagivanje, a neki od ljudi koji su tada bili u Saboru i saborski zastupnici koji su još danas mogli sjediti u Saboru, sada to više nisu, poput Ružice Vukovac, Marija Klobučića. Tako da su to ljudi koji su pokazali da ipak ima ljudi s integritetom u hrvatskoj politici, a nažalost mi imamo situaciju da većina zastupnika ipak gleda nekakve svoje vlastite interese. Samo prije prve pauze mi recite, znači ja sam ovako postavio, ok, vaša je logika, idemo povesti raspravu, idemo izvesti na čistac ko je oporba, tko nije. Ali i taj efekt može biti kratkotrajan, a onaj efekt koji može se uvijek ponavljati je, koji će sigurno Andrej Plenković iskoristiti, pa ta oporba stalno mene pokušava nekakvom municijom rušiti. Po 100. put su me probali rušiti i moju potpredsjednicu probali rušiti. Ja mogu reći da nakon ovoga se neoštećena osjeća gospođa Dalić. Pa dobro, to je pitanje. 70, ja mislim da je bilo 65 ili 70% građana je smatralo da ona treba otići. Ne znam, to ankete su bile prije nekih 15 dana, ne vjerujem da se sada ili 20. Isto da i država ide u krivom smjeru, njih 75% smatra, pa to je ovako jedan anketni podatak između 2 izbora. Ma je, ali HDZ je već, to sam i u jednoj emisiji na televiziji govorio, HDZ je već dulje vrijeme u jednom negativnom trendu. Taj trend je jako zabrinjavajući. Jedno je kad vi izgubite 1 mjesec pa malo vratite. Mislite, za njih je zabrinjavajući? Pa za njih je zabrinjavajući. Naravno, ne za nas. Mi se radujemo. Ili za građane, ne znam na kog se mislili. Hvala vam, gospodine Grmoja. Za sada idemo na našu prvu pauzu, pa se onda u nastavku emisije vraćamo. Večeras je s nama Nikola Grmoja. Ostanite uz Pressing. Zagreb Auto Show Time. Dobrodošli. U prodaji specijal večernjeg lista Kralj Tomislav. Za samo 25 kuna donosimo prvu cjelovitu priču o prvom hrvatskom kralju i vremenu u kojem je živio. Nakon 3 decenije ponovo na sceni i to u originalnoj glumačkoj postavi. Ne propustite veliki povratak najgledanije predstave svih vremena. Hit komedija koja je oborila sve rekorde gledanosti na našim prostorima. Audicija. operacijom Rene i ugradnjom leća za svega 5 minuta, bezbolno i u lokalnoj anesteziji, možete se zauvijek riješiti naočala za blizinu i daljinu. Poboljšajte kvalitetu života. Oči u oči sa svijetom. Sveti Vid, specijalna bolnica, Dobračina 27, Beograd. Od najgledanijeg sportskog kanala u regiji, najveći regionalni sportski portal i aplikacija sportklub.com. Svi sportovi, natjecanja, klubovi, sportaši najdetaljnije na jednom mjestu. Sportklub portal i aplikacija jedini prilagođavaju sadržaj tvojim željama. Kreiraj svoj nalog, personaliziraj ga u potpunosti i prati ono što baš tebe zanima. Ne dozvoli da ti išta promakne. Primaj obavijesti za odobrane mečeve, prati uživo rezultate, statistiku sa terena i ekskluzivne video sadržaje. Ultimativni sportski doživljaj za sve ljubitelje sporta. Preuzmi aplikaciju i postani dio najvećeg kluba na ovim prostorima. sportklub.com. Poštovani gledatelji, gledate Pressing. Večera se s nama Nikola Grmoja. Pričamo o glasanju, o povjerenju, odnosno nepovjerenju ministrice gospodarstva i potpredsjednice vlade Martine Dalić. Danas je bila rasprava u Saboru, sutra je glasanje. Gospodine Grmoja, dajte mi recite što je zapravo točno onda odgovornost Martine Dalić zbog kojeg ona mora otići? Nije li dovoljno to da je gospodin Ramljak otišao iz Agrokora? Pa naravno da nije. A zašto ne? Pa zato što je Ante Ramljak, odnosno njegova tvrtka, zaradit će negdje oko 12 miliona kuna još ako nagodba bude uspješna. Znači, idu na to i veliki bonusi, znači sila novac. Znači, koja je kazna Ante Ramljaka što je angažirao svoju bivšu tvrtku koja je zaradila novac? Sve po zakonu. To što je uzeo lovu, pa po zakonu je, ali pitanje je koliko je to etično i koliko je u redu da netko koga imenuje vlada angažira svoju bivšu tvrtku koja u tom procesu na raspadu Agrokora zaradi silne novce. To je jako moralno upitno. To je po meni... I on je otišao sad zbog toga. Da, on je otišao, nije više, ali i dalje njegova firma radi za Agrokor i dalje dobiva novac. I dobit će novac u slučaju uspješne nagodbe. A recite mi, zašto bi Martina Dalić bila odgovornija direktno od, recimo, Andreja Plenkovića? Zato što je u njoj vertikali to, pa ni ona za ruku dovela gospodina Ramljaka. Jasno je, znači, da je Andrej Plenković prepustio cjelokupne procese u Agrokoru Martini Dalić. On je to u više navrata govorio. Martina Dalić je ostalo i sama preuzela na sebe odgovornost kad je rekla, znači, na Odboru za gospodarstvo da je ona jedina autorica i lex Agrokora i da je vodila cijeli ovaj proces. U ostalom vidimo i po sada ovim medijskim natpisima koji govore Martina Dalić spasila Agrokor, da je ona upravo osoba koja je vodila ovaj cijeli proces. Znači, nije vodio Ante Ramljak. Ante Ramljak je njen izbor. Ona ga je dovela u vladu i prije, znači, nego što je postao povjerenik. Taj čovjek je ostalom pio kave s Knighthead fondom i prije nego što je postao povjerenik. Znači, dok je... Ali sad su Rusi opet u vlasništvu ulaze ruske banke. Prije svega potrošila se priča oko Knighthead fonda, a sada se odjednom, što i sam gospodin Hajdaš Dončić ovdje je spomenuo, odjednom su Rusi opet u suvlasništvu velikom prema Agrokoru, prema nacrtu nagodbe. Pa taj Knighthead fond je možda i uveden u cijelu priču da ekipa zaradi lovu, da se podijeli nešto iz Agrokora, ali da imamo malo i Amerikance u cijeloj priči. Na kraju istina ovo što ste rekli, da praktički će Agrokorom u većini upravljati ruske banke. Dao je kolega Bulj jednu zanimljivu danas slikovitu, jednu zanimljivu sliku kada je potpredsjednica vlade pokazala majicu koju je navodno dobila od radnika Belja. Onda je gospodin Bulj rekao da bi bilo puno primjerenije da je dobila pola ordenja od gospodina Azimova s obzirom na raspad ove situacije u Agrokoru. Dobro, a dajte mi recite jednu stvar. Jel vi ovdje optužujete za Martinu Dalić za stvari koje su se događale isključivo u prošlosti ili smatrate da ta osoba u budućem procesu, do kraja procesa nagodbe u Agrokoru, još uvijek je potencijalna po vama opasnost za nešto što će se događati? To je očito osoba koja je jednu tešku situaciju za hrvatsko gospodarstvo iskoristila kako bi pogodovala sebi bliskom krugu ljudi i definitivno ne može ostati na tako važnoj poziciji u hrvatskoj vladi. Evo, vidio sam ovdje u vašem prilogu, kolega Hajdaš Dončić je govorio o INA-i. Znači, ona je govorila da se izuzela iz tog procesa, a onda je jedan tjednik objavio da je išla, znači, Mađarima na noge pregovarati dok je njen muž u upravi INE. Znači, posve druga priča sad zapravo. Druga priča, ali tu imamo sukob interesa. I u pravu su oni koji govore da je zapravo Martina Dalić hodajući sukob interesa u ovoj vladi. Danas je gospodin Aleksić zapravo uletio sa pričom o odgovornosti Martine Dalić vezano uz bankarski sektor. Sad ova priča oko INE, naravno, se uvijek spominjala, to ću vas i pitati u nastavku oko novog predsjednika uprave INE, ali je li bila ta taktika da se zapravo tako rasprši ta komunikacija? Ovo sa gospodinom Aleksićem danas, koji je zapravo od Agrokora odvukao pažnju sa svojim nastupom. Pa dobro, kolega Aleksić otvara uvijek tu temu, to je važna tema i bitna tema. Ja sam rekao u razgovoru, znači, i kolegi Bulju i kolegi Aleksiću da bi bilo puno sretnije da smo u samom tekstu opoziva išli isključivo s Agrokorom, čak i bez ove situacije oko Peruče, bilo čega drugog, da je ostao onaj osnovni nacrt koji sam ja bio uputio, ali ja razumijem kolegu Aleksića, to je bitno pitanje i upravo sada imamo izmjenama ovog poslovnika koji je jako loš za opoziciju, ali evo, daje nekakvu mogućnost da opozicija dvije točke stavi na dnevni red u jednom mjesecu. Onda sam rekao kolegi Aleksiću, pa bolje ti je da idemo sa interpelacijom o radu vlade i Martine Dalić oko banaka. Mi smo ti to spremni potpisati, a tu nećemo doživjeti ovaj poraz koji uvijek doživimo kod glasovanja kada imamo opoziv, nego ćemo samo govoriti o situaciji, znači odnosu vlade prema bankama i tu možeš puno više profitirati i on se s tim složio. Ali to je njegova tema, on se tom temom ustrajno bavi, tako da ja ne zamjeram evo što je danas... Jeste vi to sad priznali, bar taj poraz na tom glasanju, ako sam dobro shvatio? Pa poraz na glasanju je evidentan. Ne možete očekivati od opozicije da skupi dovoljan broj ruku, ali sama činjenica da smo... istovremeno, znači, čekali sa opozivom da bismo imali u isto vrijeme Istanbulsku konvenciju i opoziv Martine Dalić je dovela do toga da zastupnik Zekanović kaže da neće podržati Martinu Dalić, odnosno da će glasati za njen opoziv. I onda je premijer Plenković morao posegnuti u vreću i dobiti još jednog zastupnika. Tako da svaki put mi pokazujemo da je ovo kupljena većina. Svaki put, znači, kod ovakvih inicijativa dovodimo premijera u jednu nezgodnu situaciju i uvijek on ima taj problem hoće li skupiti dovoljno ruku i kako sklepati tu većinu. Dobro, sutra će kojim redoslijedom biti ova glasovanja? Pa ja ne znam, to će odrediti predsjednik Sabora. Prvo će se u Istanbulu. Ja pretpostavljam da bi prvo mogla ići Martina Dalić, onda Istanbulska konvencija, ali to je samo ovako moje razmišljanje, ne mora to biti tako. Dobro. Dajte mi recite, prozvao se gospodin Plenković da ste bili unutra, da ste sve znali, da ste podržali zakon, da ste podržali i osobu. Znači, gospodina Ramljaka. Ja mislim da već javnost je upoznata s tim da smo mi predlagali drugu osobu za povjerenika. Međutim, taj krug oko Borislava Škegere koji je utjecao valjda na sve ove odluke u vladi nije dopustio tog čovjeka. Rekli su za njega da je pretemperamentan, da je sklon podizanju kaznenih prijava. Vjerojatno im nije odgovarao netko ko bi upozorio na bilo kakve nepravilnosti. I oni su, znači Ante Ramljak je bio njihov izbor. Znači, mi smo na kraju se složili s izborom, znači, HDZ-a. Govorilo se cijelo vrijeme Mostu da mi praktično da je s nama nemoguće vladati jer mi uvijek tražimo da bude po našem. Mi smo u određenim stvarima respektirali činjenicu da HDZ ima puno više ruku, ali smo inzistirali na transparentnosti. Ja se dobro sjećam večeri u vladi gdje smo došli, znači tada je Božo Petrov bio predsjednik Sabora, ja i Miroslav Šimić i gdje smo inzistirali na tome da budu tri povjerenika u Agrokoru. Međutim, Martina Dalić na to nikako nije željela pristati. Ja sam danas u svom govoru postavio pitanje zašto je to tako, zašto nije željela pristati na jedan puno transparentniji model nego inzistirala na tom jednom povjereniku, na Anti Ramljaku. I tu je njena odgovornost isto. Ok, recite mi, se možete vi sjetiti neke paralele u nekoj hrvatskoj političkoj povijesti ili bilo čemu po kojoj logici bi sad ministrica Dalić imala tu vrstu odgovornosti da ode zbog ove, ajde da kažemo, Ramljakove ere? Dakle, dajte mi usporedite to s nečim. Ovako. Ona nije direktno... Ja mislim da ste vi svjesni da mi tek gradimo i institucije, da tek gradimo i odgovornost prema obavljanju određenih dužnosti i naravno da se to u Hrvatskoj nije događalo. Ali u svim ozbiljnim, modernim i uređenim državama zbog puno manjih stvari su ministri davali ostavke. Pa evo Ana Stavljenić Rukavina je otišla svojedobno zbog afere Bakstera, da nije zapravo ništa i posebno njena odgovornost bila osim krajnje objektivne kao ministrice. Ali dobro, ono što je zanimljivo sad zapravo je, spomenuli ste i poslovnik koji vas po vama koči u nekim stvarima oporbu. Danas se više puta to spominjalo. Je li vam bio problem danas sa tim novim poslovnikom funkcionirati? Danas nije bio toliki problem. Meni nije bio problem jer sam ja bio naveden kao predlagatelj. Ja sam u svakom trenutku mogao tražiti riječ. Ali svim drugim kolegama oporbi je bio problem jer ne možete uopće replicirati na izlaganja kluba. Trebate čekati pojedinačne rasprave i tek onda na pojedinačne rasprave zapravo vi možete replicirati. To imate 3 replike. Replika traje minutu, znači oni su praktički nekako, ja bih rekao, uništili taj pluralizam, tu raspravu u Hrvatskom saboru sa ovim poslovnikom, ali očito im je to bila i namjera. Jedina situacija kad će opozicija biti u kakvoj takvoj prednosti je kada bude imala svoje vlastite zakone, a to su 2 zakona ali 2 inicijative mjesečno. Znači tada ćemo mi moći, ne mi nego oni koji budu predlagatelji, ako SDP bude imao neka prijedlog zakona, oni će moći tražiti riječ u bilo kojem trenutku, a u svim drugim situacijama će vladajući, a posebno jer ih je puno više, biti u jednoj povlaštenoj poziciji. Dobro, što danas je potpredsjednik Sabora Željko Reiner zabranio Marasu, uzeo mu je riječ. Što kažete o tome danas što se dogodilo? Pa ovako, nisam vidio tu situaciju. U tom trenutku nisam bio u Saboru. Izašao sam, ali činjenica je da to nije prvi put da potpredsjednik Sabora Reiner ide jako oštro prema zastupnicima. Ja bih rekao da najlošije tu funkciju obavljaju upravo gospodin Reiner i gospodin Radin, koji su uvijek jako nervozni i reagiraju potpuno nepredviđeno. A evo, ja bih ovom prilikom, dosta sam toga lošeg rekao Milijanu Brkiću, ali bih rekao da kao potpredsjednik Sabora jako dobro vodi, jako je uključiv, tolerantan i dopušta oporbi da iznosi svoje stavove. Dobro, kad ste već spomenuli gospodina Brkića, samo se vratim na ovo. Jel vi očekujete neke probleme u HDZ-u vezano na ovu diferencijaciju oko Istanbulske konvencije? Danas je gospodin Brkić na Facebooku isto se izjasnio protiv, pa ljudi poput Štira, Kovača, dakle bilo ih je još. Koliko ljudi očekujete da budu protiv ratifikacije i koliko to može onda Andreju Plenkoviću raditi probleme u stranci? Ja se ne zamaram previše situacijom u HDZ-u. Zapravo me ne zanima što će se tamo događati. Ono što je činjenica da nakon ovog večerašnjeg prosvjeda, i razgovarao sam s nekim kolegama u HDZ-u, sve veći broj njih razmišlja o tome da glasuje protiv. Naravno da bi to mogao biti problem za predsjednika vlade, ali nisam vidio nekakvu odlučnost da ti ljudi koji će glasati protiv Istanbulske konvencije krenu ozbiljnije, znači u nekakvo rušenje premijera. Ne znam, možda se varam, ali takvu odlučnost nisam vidio. Da imaju, onda bi mogli uvjetovati povlačenje konvencije time da će glasovati, na primjer, za opoziv Martine Dalić, ali takvu hrabru inicijativu od strane njih nisam vidio. Jer zapravo se cijelo vrijeme govori da će se po savjesti glasati. Je li zamislivo vama da se po savjesti glasa i u slučaju Dalić unutar HDZ-a? Danas je netko iz SDP-a usporedio te dvije situacije. Ja mislim baš gospodin Maras rekao, kada je pitanje Istanbulske konvencije, onda savjest jako radi, a u slučaju recimo ovih političkih i recimo političko-ekonomsko-kriminalnih momenata nije se neka diferencijacija nikad događala. A dobro, jasno je da će zastupnici HDZ-a podržavati svoju vladu po ovim pitanjima i da će nastojati i sami sebe uvjeriti da ove optužbe koje iznosi oporba nisu toliko jake da bi oni glasali za njen opoziv. Tako da, a kad imamo ovo pitanje, znači nekakvog svjetonazora ili činjenice da jedan dio tih zastupnika ovisi o bazi koja ih je birala kad su u strahu. Znači nije to toliko pitanje nekog uvjerenja. Ima ljudi, vjerojatno gospodin Stier to što govori iz uvjerenja, ali jedan dobar dio tih zastupnika praktički gleda kakva je njihova perspektiva i ovo je sad određeno pozicioniranje unutar same stranke. Dobro, dajte samo da se vratim još na pitanje oko Martine Dalić. Dakle, najvažnije optužbe u vašem govoru koji je bio, ajde da tako kažem, pohvaljen, su bile vezano za ovo angažiranje konzultanata, dakle Alex Partnersa i Texo Managementa, podizvođača, tvrtka gospodina Ramljaka, ali da mi probamo nekako to sažeti. Zašto vi zapravo optužujete, gospodine Grmoja, Martinu Dalić, za sukob interesa? Je li to za sukob interesa? Pa mi optužujemo Martinu Dalić da je pogodovala ljudima. A to sukob interesa ili je to, što je to? DORH se nije bavio s tim, to nije kazneno djelo, je li tako? Nije klasični sukob interesa, ali je činjenica da je Martina Dalić pogodovala ljudima koji su joj jako bliski. Znači, svi znamo da je to ista ekipa, Borislav Škegro, Ante Ramljak, Martina Dalić. Ona je tim ljudima pogodovala, ona je izabrala čovjeka koji je onda angažirao svoju vlastitu tvrtku koja je zaradila na ovoj slučaju cijelokupnom oko Agrokora ogromne novce. I netko za to treba odgovarati. Sve jasno, ali kako bi vi to nazvali? Sukob interesa nije po zakonu. Što biste rekli? Nemojte mi samo odgovoriti nemoralno ponašanje, jer za to se ne snosi nikakva sankcija, ni pravna, a u politici je vrlo rasteziv pojam. Gledajte, kako biste vi gledali na situaciju da za bilo koju javnu dužnost, znači a vlada se ovo uključila, ona je ministrica i vlada je rješavala ovaj problem, da netko na toj situaciji zaradi ogromne novce, da angažira čovjeka čiji je zadatak, sjetite se tekstova, Sveti Ante spas nas. Sam Ante Ramljak je rekao da su mu neki tepali Sveti Ante spas nas i onda da taj čovjek u tako teškoj situaciji ide angažirati svoju tvrtku koja će zaraditi silne novce. To je jako nemoralno. Danas je gospodin Plenković rekao da mu je taj dio jedini i sporan. Pa on je to priznao. Ali niste bili zadovoljni s formulacijom koju skoro istio. Ne, on je rekao da su to nedorečenosti. Ali on je čak i priznao taj dio. Dakle, možemo se vi, ja i premijer Plenković ovdje složiti da je možda taj dio oko naknada nešto o čemu možemo razgovarati. Ali tražim neku formulaciju. Što biste vi to rekli? Nije sukob interesa politička odgovornost. Je li politička odgovornost? Kako ne? Dakle, politička odgovornost za vas. Politička odgovornost. Dobro. Ona se mjeri vjerojatno brojem glasova u sabornici i to ćemo vidjeti kako će to završiti. Ne možete samo tako gledati političku odgovornost. Evo, kad je izašla priča oko teksta opoziva koje je uputila oporba i onda je premijer Plenković, odnosno ministri na vladi su se ovako šalili na tu omašku koja se dogodila i što sam ja napravio istog trenutka? Preuzeo sam odgovornost. Rekao sam da ne može cijela oporba dijeliti odgovornost za jednu omašku grešku koja se dogodila, da ja preuzimam odgovornost i samim time preuzimam sva prozivanja i moguću političku štetu zbog toga što će se događati. A benigna je greška. O čemu mislite ovoj perući? Da. A ima... Vi ste zapravo profesor povijesti? Ja sam profesor povijesti. I geografije. Ne, ja sam profesor povijesti i sociologije, ali jasno je da ja znam da je jezero Peruča i da je rijeka Cetina. Dogodila se greška koju sam priznao. Lapsus calami jednostavno. Tako da u tom smislu... Ali danas su vam to spominjali ovdje. Da, spominjali su. Ali što želim reći? Želim reći da konačno u Hrvatskoj svatko treba preuzeti odgovornost i za svojih grešaka stati imenom i prezmenom. Ne može se dogoditi da ode vladin povjerenik kojeg je dovela ministrica Dalić da zaradi silne novce i nikome ništa. Ko je kažnjen zbog toga? Ko će snositi bilo kakvu odgovornost? Nitko. Ali vi polazite od pretpostavke da se posao obavio u privremenoj, odnosno u upravi na kojoj čelu bio gospodin Ramljak, loše. Ali mi ovih dana slušamo da je... Mi slušamo. Ali samo mi recite što je sad 3 mjeseca prije nacrt nagodbe, čekamo 10.7. Što je tu nevalja u ovom trenutku? Znači, mi smo imali govor da će se u godinu dana sve riješiti, da će se restrukturirati. Mi nemamo ništa. Mi imamo nacrt nagodbe. Mi imamo činjenicu da jedan veliki dio malih dioničara, malih dobavljača jako nezadovoljan. Zadovoljno je ovo privremeno vjerovničko vijeće. Ili barem sada govore da su zadovoljni. Sjetimo se da su i parali nacrte nagodbe i sve. Marica Vidaković je sad zadovoljna, a zadovoljno je privremeno vjerovničko vijeće. Vidjet ćemo što će biti od svega toga. Mi bismo voljeli, i to sam danas naglasio, da ta nagodba uspije. Baš vas ti upitati, ali biste vi voljeli da uspije? Jasno da bi voljeli da što više dionika bude zadovoljno, ali činjenica je da je Hrvatska država u Agrokor kroz poticaje koje su dijeljeni, kroz kredite HBOR-a, kroz državna jamstva ulupala silne novce i da će sada sva ta imovina, poljoprivredna zemljišta, izvori vode završiti, evo to smo čuli, većinski u rukama naglašavam ruskih državnih banaka. Ali oni su se vratili, zapravo Sberbanka je bila i u procesu protiv, sudskom procesu, sada je vraćena za stol i naravno da kao vjerovnik, kao netko ko je kreditirao sve te poslovne akrobacije Ivice Todorića, sada je došla u poziciju. Ali ista ta osoba je već obnašala jako visoke funkcije u vladama Republike Hrvatske dok je Agrokor rastao, dok su se davali ti poticaji i krediti i sad je ona kao veliki spasitelj. Spasitelj čega? Dobro, tada kada nametnuta vam je bila osoba gospodina Ramljaka od strane Martine Dalić, pričali ste o tome. Dakle, znali ste to sve, je li tako? Ali ipak ste ga prihvatili. Samo zato što su vas kritizirali da ste prenekonstruktivni. Ne, mi smo bili svjesni da je teška situacija. Ovo što često premijer Plenković napada SDP-ovce da oni reproduciraju ono što Ivica Todorić piše na blogovima, mi to nikad nismo radili. Mi smo uvijek govorili da je Agrokor bio u teškoj situaciji. Znamo da je Ivica Todorić došao u vladu i tražio novi kredit, da je ministar Marić čak bio sklon tome da se taj kredit da, ali mi smo rekli ne tome. Znači, jasno je da smo mi bili svjesni situacije i da se nešto treba učiniti. Ali u tom procesu, ako već je tako teška situacija, ako se govori o kolapsu gospodarstva, ako se govori o nacionalnom interesu, pa zar mora se u takvoj situaciji dogoditi ovakva kompromitacija, zar mora iza tog procesa, zar moraju ostati ovakvi repovi? Dobro. Gospodine Grmoja, hvala vam za sada. Poštovani gledatelji, gledate Pressing, s nama je večeras Nikola Grmoja. Ostanite i dalje uz N1. Zagreb Auto Show Time. Dobrodošli. Operacijom Rene i ugradnjom leća za svega 5 minuta, bezbolno i u lokalnoj anesteziji, možete se zauvijek riješiti naočala za blizinu i daljinu. Poboljšajte kvalitetu života. Oči u oči sa svijetom. Sveti Vid, specijalna bolnica, Dobračina 27, Beograd. U prodaji specijal večernjeg lista Kralj Tomislav. Za samo 25 kuna donosimo prvu cjelovitu priču o prvom hrvatskom kralju i vremenu u kojem je živio. Poštovani gledatelji, gledate Pressing. Nikola Grmoja je večera s nama. Gospodin Grmoja, vjerujete li vi u prijevremene izbore? Koliko dajete tome šansu? Pa ne znam baš. Mislim da ipak nije to u interesu Andreja Plenkovića. U ovom trenutku jedini onaj ko može odvesti Hrvatsku na nove izbore upravo on. To je on i poručio ovim HDZ-ovcima koji su se pobunili protiv njega da ako se dogode novi izbori da će to inicirati on i da će on sastavljati liste. Tako da u tom smislu vjerujem, jer HNS niti manjinci niti bilo ko tko čini ovu većinu, ja ne mislim da će stvarati probleme oko bilo čega. Evo, kunuli su se u obrazovnu reformu i sada imaju bivšeg HDZ-ovca na čelu i čak su patentirali jednu potpuno novo, znači da HDZ i HNS raspišu natječaj, onda na natječaju prođe onaj ko se nije javio na natječaj. Dobro, ali on je savjetnik, sad ovaj natječaj je poništen za voditelja. On je savjetnik, ali mislim kakvu poruku mi šaljemo. Raspišemo natječaj, onda ako na tom natječaju prođe netko, bez obzira što tko misli o Matku Glunčiću, prođe čovjek koji ima na tom natječaju najbolje kvalifikacije, onda mi poništimo poništimo natječaj. To je klasična hrvatska priča. Znači imamo natječaj dok ne prođe onaj koga mi želimo. Ali to je ovo politika kao odnos između vas i HDZ-a dok ste obnašali vlast. Jedino su mogli tako nekako naći neko kompromisno rješenje da to ne bude gospodin Glunčić, nego da to bude sad gospodin Fuchs. I sad je to vjerojatno logika, moramo negdje se pokrenuti. A dobro, ali onda se ne treba toliko junačiti na toj obrazovnoj reformi i prodavati priču da su oni ušli radi hrvatske djece, kao što govori Vrdoljak, radi budućnosti. Jasno je zašto su ušli u tu koaliciju. A ono što bi ja kao profesor i nastavnik i u osnovnoj školi volio naglasiti, nema obrazovne reforme bez boljeg položaja profesora, učitelja i nastavnika. Oni su stup bilo kakve obrazovne reforme, bez poboljšanja njihovog materijalnog položaja, ugleda u društvu, smanjenje pritiska od strane roditelja, smanjenje administracije kojoj su izloženi, ali činjenica je da nemaju uopće materijalne uvjete za rad. Pa većina profesora i nastavnika sama kopira što svoje testove, što zadatke za svakodnevni rad, tako da mi pričamo o reformi obrazovanja, a ni osnovne preduvjete nemamo riješiti. Dobro, je li po vama HNS sad zapravo izgubio u ovoj priči kada je pristao na gospodina Fuchsa? Ja mislim da je, ali oni nemaju nikakvih, ne znam, nemaju izlazne strategije. Oni na izbore ne mogu, tako da će oni morati pristati na sve što HDZ kaže. Dobro, što se tiče situacije u oporbi, cijelo vrijeme govorimo o oporba, ne postoji nešto što je jedinstvena oporba, ali recimo oni koji nisu na vlasti. Davor Bernardić vas je prije neki dan nazvao klerikalnom desnicom. Pa dobro, Davor Bernardić gradi svoju poziciju, nastoji pridobiti što više glasova, napao je sve oporbene stranke, ne znam, mislim da HSS nije napao, jedino njih nije dirao, tako da u tom smislu ja nisam ništa zamjerio, komentirao sam u medijima da se on bori na političkom tržištu, mi se borimo na drugi način, mi nudimo konkretna rješenja, radimo zakonske inicijative, upućujemo zakone u saborsku proceduru i to smo sve uklopili u jednu platformu koja se zove Pokret Ostanka. Cilj je stvoriti mjere koje će Hrvatsku učiniti uređenom državom, jednakih šansi za sve. Negdje oko 27 mjera imamo u poduzetništvu, isto tako imamo mjere iz demografije, uputili smo reformu pravosuđa u proceduru jer dosta je više sinkopa u hrvatskom pravosuđu i nastojimo mijenjati stvari i nekako probuditi kod ljudi nadu da ova Hrvatska može biti drugačija. Nekako sam sebe preispitivam često i govorim da u ovom kritiziranju vladajući i ja pridonosim toj općoj apatiji. Danas je to rekao recimo nekoliko puta gospodin Plenković, da se zapravo u povjerenju institucija ruši sa tim diskursom oporbe koje stalno nešto zapravo govori i sama protiv institucija, ne vjeruje u nikakve mogućnosti. Jeste vi sami promijenili taktiku, gospodine Grmoja? Danas se spominjao bombarder s Kvarnera, rekli su Čorak s Peruće. Ne, sa Neretve. S Neretve, ja sam sad isto pogriješio. Je li sad ovo što nećete odgovoriti gospodinu Bernardiću također dio te taktike da ne želite ono što bi se reklo valjati po blatu, nego ići u neku konstruktivniju priču? Pa se doživljava kao neko ko nije baš nesklon brzo odreagirati. Pa je, ja sam dosta temperamentan, mislim ja sam dalmatinac, tako da se mogu pridružiti onoj od Svetog Jeronima, oprosti mi Bože što sam dalmatinac. Tako da znam često reagirati na prvu što možda u politici nije najsretnije, ali ja mislim da je iskreno i od srca svaki put i na taj način se ponašam u policiji. To možda troši čovjeka više nego inače kada vam je to samo nekakav posao, ali Most nije samo Nikola Grmoja. Most je puno šira politička platforma koja nudi rješenja. Mladi ljudi i mladi stručnjaci rade na tim rješenjima. Predstavljamo ih diljem Hrvatske kroz tu konvenciju Pokret Ostanka, tako da u tom smislu ne može se Most promatrati samo kroz moje djelovanje ili kroz djelovanje bilo koga drugoga. To mi novinari najbolje znamo, da se ne može kroz jednoga promatrati Most, da pače zbunjuje povremeno, ali ovo klerikalna desnica, dakle, mislim, mene bi uvrijedilo da nisam klerikalna desnica na političkoj sceni, onda bi odgovorio, ali s druge strane počeli smo s razgovorom da vaša udruga organizira besplatan prijevoz na ovu akciju u Splitu gdje doista su desničarske poruke. Pa ovako, da ja nisam bilo kakva klerikalna desnica, mislim da pokazuje da sam jedan od rijetkih ljudi koji je u jednoj emisiji u prime time-u se založio za reviziju Vatikanskih ugovora, ako se sjećate, kod gospodina Stankovića. Tako da u tom smislu ja sam čovjek koji misli svojom glavom, imam svoje vrijednosti, kršćanin sam, praktični vjernik, ali mi sigurno niko ne diktira, ni crkva, ni biskupi, neovisno kakvo priopćenje poslali koji će moj stav. Ovo njihovo ponašanje oko Istanbulske Istanbulske konvencije, kako to ocjenjujete? Pa ne znam kako bi to komentirao. Različiti su i tu stavovi. Znači, neki biskupi su oštriji, neki su blaži, tako da u tom smislu... A su li vaši stavovi prema tome bliski crkvi? Moji stavovi su, znači, rekao sam što je meni problematično kod Istanbulske konvencije, znači, ali neovisno o stavu nekog biskupa. Znači, da su biskupi, ne znam što rekli, ja sam stav da ću glasati protiv Istanbulske konvencije rekao davno prije nego što se bilo koji biskup oglasio. Jel vas muče ovi nezavisni Ivice Relkovića? Pa ne. Ne, ne muče nas. Znači, nezavisni, ja mislim čak da je dobro, neovisno o tome tko ih okupljao, da se nezavisni okupljaju, da rješavaju neke lokalne probleme. A to projekt Andreja Plenkovića, recite mi. Pa Ivica Relković je čovjek koji je u dobrim odnosima s Andrejom Plenkovićem. To se moglo vidjeti. On ih je primio u vladi sa Davorom Božinovićem, Goranom Marićem. Sad su bili to. Tako da u tom smislu ne bih rekao da je to projekt, ali da Ivica Relković možda koristi nezavisne kao nekakve žetone prema Andreju Plenkovića, da s druge strane Andreju Plenkoviću odgovara da nekako eutanazira te nezavisne. To je moguće da je slučaj, ali mislim da tamo ima jako kvalitetnih ljudi, jako kvalitetnih gradonačelnika i načelnika koji rade izvrstan posao u svojim jedinicama lokalne samouprave i ja mogu samo pozdraviti ono što oni rade. A s druge strane ima ljudi koji su skloni vladajućoj većini, poput zastupnika Lackovića, koji je Bandićev zastupnik, koji je isto u toj udruzi, tako da tu ima... Ali koja je ideja gospodina Relkovića? Sad ste rekli da koristi ove ljude kao žetone i da je dobar sa gospodinom Plenkovićem. Taj čovjek, šta, on ima neku političku želju da nešto vodi, organizira. Vama je bio nekad, tako ga se doživljavalo kao nekog ideologa. Dobro, uvijek se to voljelo tako potencirati, ta priča, ali on je bio jedan od ljudi koji su bili u Mostu, donosili odluke, tako da nije on imao nekakvu presudu. Koji su njegove ambicije zapravo? Pa ja to trebate pitati njega. On kaže da voli zapravo voditi kombinatoriku, daje te usluge, nekakav know-how, konzulting, ali želi on biti političar, faktor koji odlučuje, što? Pa moguće, ja to ne znam. On to treba reći koja, ja sam vidio većina ovih nezavisnika kad su i pitali, ljudi su rekli da njih ne zanima nacionalna razina, a on je ostavio nekakvu otvorenu mogućnost. Tako da mislim da treba njega pitati. Samo kratko još 3 pitanja. Možete nam otkriti što se dogodilo između Mosta i Vlahe Orepića? Pa ja još uvijek ne mogu definirati tu situaciju, ali kao što se vidi to nama nije puno naštetilo, da pače, znači evo mi u posljednje vrijeme i rastemo. Kako ste s njim? Vidimo u Saboru sjedi iza vas tamo na ono mjesto. Ja se pristojno javim, nismo nekakvi prijatelji, to ne mogu reći, ali nemam nekakvih loših osjećaja radi toga. A ne biste nam otkrili sad da ste nešto otkrili i međuvremenu zašto je čovjek otišao? Pa ja ne mogu to znati što se dogodilo, ali činjenica je da smo mi dali ogromno povjerenje, stavili u Vlahu Orepića, da smo mu dali najbitnije ministarstvo. To je opće poznato hrvatskoj javnosti da je većina Mosta zahtijevala da ja budem ministar unutarnjih poslova. Ja sam to odbio, razgovarao sam sa gospodinom Orepićem, on je to prihvatio i rekao sam, bez obzira na ovaj sukob, da je onoj prvoj vladi s Karamarkom, mislim da je odradio dobar posao, da je bio brana protiv tog pokušaja HDZ-a da ovlada represivnim aparatom. Sad u ovoj drugoj vladi, ne znam... Jel bi se možda moglo reći da su gospodin Orepić i gospodin Relković, da tako kažem, robovi nekih svojih ambicija, da su zato otišli iz Mosta ili... Pa ja ne znam, ali gospodin Orepić je imao dosta velike ambicije. A sad, koji je bio razlog, to ne mogu. Dobro, dajte mi recite, Božo Petrov je sagradio novu kuću od 900.000 kuna, pa su se neki raspisali, dakle, koristio se u medijima, koje vi često prozovete, da koristile su se kune, a ne euri, kako je obično. Pa nemam ja problema s tim što se koristile. Je li netko napumpavao tu priču? I 900.000 kuna je otprilike 120-30.000 eura. Pa da, čovjek ima kuću u Metkoviću, znači on je liječnik, specijalist psihijatrije, doktor znanosti, koji nakon 10 godina ili više braka, ima čovjek 3 djece, konačno više nije podstana, napravio kuću tlocrta 80 kvadrata u Metkoviću za taj iznos koji se spominje u mediju. Možete kupiti nekav prosječan stan u Splitu ili Zagrebu, tako da nije to nikakav luksuz ni nikakva vila. Bio sam kod Bože Petrova, meni je drago. Ja imam stan na 30 godina, puno je ljepše imati kuću i činjenica je ja da nisam u politici imao bi plaću, ne znam, možda u školi 6.000 kuna, a Božo Petrov da nije u politici vjerovatno bi imao istu ili veću plaću. Tako da govoriti jednom psihijatru da se okoristio u politici ili da je bilo što na taj takav način zaradio, ja mislim da je potrebno. Dobro, evo samo još zadnje pitanje. U zadnje vrijeme ovaj pokret vaš ostanka, kao da vas više viđamo, vas mostovce, u nekim ležernim izdanjima. Evo i danas ste bez kravate i u Saboru. Jeste bili danas u Saboru bez kravate? Jesam. Božo Petrov se sve češće viđa u nekakvim vestama. Je li to sad neka logika da mostovci izgledaju kao jedni od nas? Pa nije, nema posebne taktike, ali ova istina je da sada češće obilazimo teren u hudicama, ali to je jednostavno outfit za teren. Ja nikad nisam nosio kravate, tako da nema promjene mišljenja. Dobro, hvala vam gospodine Grmoja na današnjem gostovanju. Samo još moram to, mediji, volite se ocjenjivati rad medija, pogotovo ove koji dolaze iz EPH, bivšeg i sadašnjeg Hanza grupa. Da, evo, ali zanimljivo je ova situacija, evo reću vam jednu ekskluzivnu informaciju. Znači, bio sam prekjučer na sudu u Splitu kao svjedok u korist Hanza medije gdje sam potvrdio da sam autorizirao intervju jer je sudac Kambi tužio Jutarnji list zbog mog intervjua gdje sam rekao da je Državno sudbeno vijeće izvor korupcije i kada me sutkinja na kraju pitala da mogu naplatiti putne troškove, rekao sam da častim Hanza mediju. Odlično, ali dobro, vidjet ćemo, imat ćemo mi prilike ovdje još razgovarati. Ali sigurno ću ih opet kritizirati ako za to bude... Dobro, ovdje je bilo sve kao i uvijek otvoreno. Hvala gospodine Grmoja još jednom na gostovanju u Pressingu. Poštovani gledatelji, bio je to još jedan Pressing, posljednji ovoga tjedna. Sutra je Crvena linija u terminu u 20 sati, a vi naravno ostanite i dalje večeras uz program N1 televizije.